Ništa bolje nismo prošli ni mi. U nadi da ćemo upoznati hrvatskog Ostapa Bendera, ekipa istrage je potegnula do Donjeg Miholjca, na jednu od adresa kojom se koristio famozni Vjeko. Ja ovdje ne vidim nikakvog Mila Vukovića. Ali evo dolazi jedan stanar, sad ćemo ljude pitati. Dobar dan, dečko, prosti. Dobar dan. Mi smo iz emisije Istraga. Tražimo dečka imenom Vjekoslav Milovuković. Jesi čuo za takvoga? Ja čuo sam za njega. Ali o njemu pred kamerom ne želi govoriti. Zna samo da je povremeno živio na ovoj adresi. I to kod stanodavke Cvijete Jež. Vjekos nikad čula. Pa što on nije bio prijavljen kod vas u stanu? Ne. Gospođa, recite mi, je li to ovaj čovjek? Ali ja njega ne poznam. Ja njega nisam nikad vidjela u životu. Tko zna koliko je već ljudi došlo gospođi Cvijeti s istim pitanjima. Žena je očito procijenila da joj je najpametnije sve zaboraviti. No, mi nismo odustajali. Toliko traženo Vjekoslava Milovukovića na njegovoj adresi u Donjem Miholjcu, Vukovarskoj broj 2, nismo uspjeli pronaći. Međutim, uspjeli smo saznati gdje bi se on trenutačno mogao nalaziti. Pa ćemo pokušati još jednom. Nekoliko nam je mještana potvrdilo da je mladić s osobne upravo naš zlatousti Vjeko. Da ga u pravilu svatko malo netko izbezumljeno traži, te da živi u ulici Ivana Meštrovića. Halo! Dobar dan! Tražimo gospođa Vjekoslava Milovukovića. Pa nije on tu. Nije tu, a gdje ga se može naći? Pa ne znam, otišao je tamo kod svoje, ali nema ga još tamo u Novogradu. A vi ste mu majka, pretpostavljam? Nisam ja majka, ja sam punica. Nova Gradiška, Donji Miholjac, Požega, Okučani. Tko zna gdje je Milo Vuković? Pustili smo na miru punicu, tvrdi da o njegovim poslovima i onako ništa ne zna. Usrećila se zetom. U međuvremenu se pojavila glasina da je Vjeko uhićen. Glasina koja provjerili smo nije točna. Ni policija ga, unatoč činjenici da ima više od 55 kaznenih prijava zbog razno raznih muljaža, nije pronašla. Učinkovitost na hrvatski način. Što bi napravio da ga sreći? Pa ne bi baš to. Platio bi pivo, a ovo dalje ne znam. Ne znam što bi napravio. U toj situacijama bi čovjek u stvari ga prebili. A da uzimamo sad tu neku pravdu u svoje ruke, ja zaista za 400 kuna to ne želim. Nemam vremena za to, ali facu mu znam. Možda ga nekad pipnem slučajno rukom za rame ili nešto. Da, dragi Bog, da ga vidim negdje. To mu neću zaboraviti. Dok je to govorio, Zvonko nije znao da se Vjeko već jednom nije bio uspio sakriti. Punica nam je potvrdila da su mu prije mjesec i pol dana na vrata pokucala dvojica muškaraca. I iz razloga koje možete pretpostaviti, ubili Boga u njemu. Vjeko, ukoliko želiš pokupiti svoju osobnu, svoj dokument, slobodno se obrati ekipi istrage na adresu Gundulićeva 55 10.000 Zagreb. Rado bismo čuli i tvoju stranu priče. I još jedan savjet, Vjeko. Razmisli da se sam prijaviš policiji. Bolje je biti iza rešetaka nego li čekati tko će ti se još osvetiti. Kandidata je očito puno. Mislite da je Milo Vuković nekakav zgubidan bez novca? Nekima je od vas možda ispao i simpatičan. Neće više. Nakon komentara analitičara istrage, magistra kriminalistike Romea Vrečka. U odnosu na razbojništva i pljačke u kojima se plijen mjeri stotinama tisuća kuna ili čak eura, Milovukovićeve se prevare u prvi mah čine krajnje bizarne. Sav taj trud, a obogatio se za par sto kuna, nevjerovatno. No priča prestaje biti bizarna ako brojke stavimo na papir i ako na pothvate vrlog Vijeke počnemo gledati kao na njegov, uopće ne sumnjam, jedini posao. Po svjedočenjima prevarenih, Milovuković je zadovoljan da po svakoj prevari uzme u prosjeku 700 do 800 kuna. Dakle, za samo 4 prevare, za koje mu je na telefonu potrebno tek sat, dva, on elegantno zaradi mjesečnu prosječnu plaću. Naš Vjeko zasad je osumnjičen za 55 prijevara, no valja uzeti u obzir da su, pogotovo u ovakvim slučajevima, tamne brojke daleko veće. Po kriminalističkim procjenama, broj neprijavljenih kaznenih djela sitnih prijevara, dakle onih od par sto kuna, zna biti i 50 puta veći od broja prijavljenih.
Što će reći da lažljivi Vjeko nije zaradio neku siću, nego popriličan iznos. Prosječnih 700 kuna plijena puta 55 prevara iznosi 38.500 kuna. Umnožimo to s 50 i dobijamo fantastičnu cifru od 1.925.000 kuna koje je Milovuković stekao posljednjih 5 godina. Poželite biti na njegovom mjestu, zar ne? Na prvu loptu bujna mašta uz pomoć koje vara građane može djelovati čak i komično. No njegovi su nastupi vrlo pomno osmišljeni. Milovuković itekako vodi računa o emocionalnoj dimenziji svake od prevarantskih priča. Ako već ne uspije izazvati sažaljenje žrtve pričom o primjericu ocu koji je poginuo braneći domovinu, onda je navlači predstavljajući se kao dobročudan i uslužan momak. Niskim se ne zadržava striktno u poslovnom odnosu. Pa kako nećete povjerovati osobi koja se ponudi da vam bez ikakvih jamstava da ćete mu poslati novac, unaprijed pošalje dio za motor ili auto koji kanite kupiti. No izazivanje vaših emocija nije u funkciji samo neposredne prevare. Žrtve običnih pljački i žrtve ovakvih drskih muljaža ne reagiraju jednako. U drugom slučaju ispadate naivnima, hvatate se za glavu uz riječi kako sam glup. Kod žrtve se planski stvara osjećaj sramote. Tako poniženi, teže ćete se odlučiti da nedjelo prijavite policiji. Posebno ako je riječ o manjim iznosima. S tim prevarant poput Milovukovića i računa. I da zaključim, Vrli Vjeko nije tek bizarni prevarant, lažac koji nasitno kokošari, nego ozbiljni kriminalac koji svjesno krši zakone i manipulira žrtvama kako bi ostvario ne baš malu imovinsku korist. Za jednu prevaru Milovuković može dobiti do 3 godine robije. Ta je kazna sasvim u redu. No za sve prevare zajedno, pa makar ih počinio i 10.000, može maksimalno završiti 5 godina iza rešetaka. Jer se po zakonu njegova kaznena djela ne zbrajaju, budući da su ista, nego se tretiraju kao takozvano produženo djelo. Isplati se biti sitni prevarant, osim ako vas neka od žrtava ne uhvati i osveti se.